Hrvatsko nacionalno središte za razmjenu internetskog prometa, Croatian Internet Exchange, CIX, udomljeno je u Sveučilišnom računskom centru Srcu u Zagrebu. CIX je nastao 2000. godine iz potrebe za snižavanjem visokih naknada za prijenos prometa koji se iz godine u godinu povećavao pojavom sve većih količina sadržaja i prelaskom kućanstava i tvrtki na širokopojasni internet. Drugi čimbenik koji je utjecao na pokretanje Hrvatskog središta za razmjenu internetskog prometa je liberalizacija telekomunikacijskog tržišta i pojava niza novih kompanija koje su shvatile sve prednosti koje donosi internet kao industrija. Pružatelji internetskih usluga su već u Srcu imali odgovarajuće telekomunikacijske kapacitete i naravno da je umjesto principa spajanja svak sa svakim bila logika koju smo inicirali u Srcu, dakle da na jednom mjestu omogućimo međusobno spajanje svih tih novih internet service providera. Tijekom prvih 15 godina CIX je stalno povećavao broj članica. Danas je putem CIX-a povezano 27 javnih i komercijalnih pružatelja usluga pristupa internetu. Prvi operativni spoj ostvaren je između Carneta i Iskona, koji su tada prenosili tek nekoliko megabita u sekundi. Nama je danas izuzetno bitno korištenje CIX-a za povezivanje sa svim ostalim članicama CIX-a zbog više stvari. Jedna od toga je brzi pristup do servisa koji su smješteni ovdje. Manji put koji internet promet treba proći donosi do značajnih ubrzanja prometa. To nam je vrlo bitno i bitno je da potakne smještanje sadržaja u Hrvatskoj, da se web servisi ne smještaju negdje vani. Najvažnije je što smo se povezali putem CIX-a sa svim značajnim hrvatskim operaterima, a isto tako i međunarodnima. I na taj način omogućili prvenstveno hrvatskim korisnicima interneta da na internet pristupaju višom kvalitetom, s manje dileja i puno većom sigurnosti. Najveće prednosti povezivanja sa drugim providerima putem CIX-a su što omogućuje da na jednoj fizičkoj lokaciji se izmijeni sav nacionalni promet, što smanjuje latenciju i povećava kvalitetu prenosa podataka, što naravno korisnici osjećaju kao bolje korisničko iskustvo. S druge strane, tvrtke koje kad imaju jedno mjesto izmjene podataka, definitivno olakšava ulazak na novih tvrtkama na tržište. CIX je danas iznimno važna infrastruktura zbog znatnog povećanja prometa koji nastaje u Hrvatskoj, koji odlazi iz Hrvatske i koji putem interneta dolazi u Hrvatsku. Dakle, takva infrastruktura predstavlja kritični, nezaobilazni dio internetske topologije, internetske arhitekture u Hrvatskoj. Što više, ona predstavlja i takve točke, pošto je CIX jedna od 500 točaka u svijetu otvorena za međupovezivanja, predstavlja i nezaobilazni arhitekturalni element današnjeg interneta. CIX-u se pridružio i Hrvatski Telekom, prvi komercijalni davatelj pristupa internetu u našoj zemlji. Hrvatski Telekom je jedan od 5 potpisnika memoranduma o uspostavi nacionalnog središta za razmjenu internetskog prometa. Time smo prepoznali ulogu CIX-a u razvoju interneta. Budućnost CIX-a i budućnost otvorenih točaka je svjetla. Svjetla je iz razloga što je nemoguć više povratak na stari arhitekturalni model interneta. Tih točaka je i nastajaće sve više u svijetu, dakle to međupozivanje koje su uzrokovane prije svega financijskim uštedama, ali i pojavom novih i sve većih zahtjeva krajnjih korisnika na kvalitetu usluge servisa, uvjetovali su da od nacionalnih pružatelja internetskih usluga te točke postaju primamljiva meta za content delivery network, dakle velike kompanije koje isporučuju sadržaj krajnjim korisnicima. I upravo je CIX nakon 2010. godine postao također primamljiva za Google, za VeriSign, za sve druge content delivery networke koji sada čine jedan značajni dio CIX članica. Odašiljači veze su na CIX-u od 2009. godine i u principu koristimo ga za dvije osnovne funkcije. Jedna je povezivanje na internet platforme drugih operatera i druga je za našu IP DBT2 platformu gdje prezivamo lokalizirane hrvatske programe. CIX je danas narastao na infrastrukturu koja omogućuje prijenos preko 5 petabajta podataka mjesečno, infrastrukturu koja jamči sigurnost i kvalitetu internetskih servisa i pred kojom je budućnost puna uspješnih izazova. U ime svih Iskonovaca CIX-u čestitam 15. rođendan i želim uspješan nastavak djelovanja. Ovim putem čestitam 15 godina rada CIX platforme i nadam se da će i sljedećih 15 godina ostati na istoj kvaliteti i na istim osnovama koji i do sada i da ljudi neće znati za bilo kakve probleme u radu ove platforme.
i ovim putem želimo zahvaliti srcu na tom potezu i zaželjeti da i u budućnosti radi na razvoju interneta na zadovoljstvo svih korisnika. Želim iskoristiti ovu priliku da čestitam srcu 15 godina CIX-a i vjerujem u sljedeće vrijeme da će jednako dobro razvijati internet uslugu u Hrvatskoj i pomagati svim operaterima. Želim CIX-u još uspješnih sljedećih 15 godina i da raste brzinom kao što je rastao i do sada i da ostvari ono što, zbog čega je i osmišljen prije više od 15 godina. Congratulations on your 15th anniversary and the very best of wishes from everyone at URIX. I want to say a special thanks to Mario. It's been great working with you throughout the years and I'm looking forward to the continued collaboration with CIX. And may your traffic grow and grow and grow. Have a great party and again, congratulations. Well done.